Sve dobro čkola jutro? Sve što nam. Dobro? Sve što sam trebao. To ćeš ti rekli, moram prijeti. Ruku moja. Opustite se. Ja bi se nasmijao, ne mogu ih od nas. Ništa nisam osjetio. Ište malo, molim vas, ostavite tu. Ovo sad treba držati minutu. Ne, to ćete držati, ja ću vam zalijepiti, s kim ćete za 15 minuta. Malo to zalijepiti kao ovdje. Neki imate spremno nešto protiv temperature, možete dobiti blagu sliku oboljenja protiv kojeg vas vakcinišemo. Kakve temperature, malo bolova u kostima, na lobolju. Malo bola u ruci, kao i svako cjepivo, vakcina, kako hoćete, eto.